Bolnice u Vukovaru i Vinkovcima vraćene su Vukovarsko-srijemskoj županiji kao osnivaču, nakon što je propao državni projekt sanacije bolnica. Naime, Vinkovačka bolnica krajem 2012. imala je dug veći od 53 milijuna kuna, a iako je u sanaciji uložena 62 milijuna, na kraju 2015. dug bolnice bio je gotovo 69 milijuna kuna. Isti scenarij ponovio se i u slučaju Opće županijske bolnice i Bolnice hrvatskih veterana Vukovar. U sanaciju je ušlo uz obveze veće od 36 milijuna kuna, u sanaciju uloženo gotovo 49 milijuna, a početak 2016. bolnica je dočekala s dugom većim od 56 milijuna kuna. Istaknuto je ovo na sjednici Županijske skupštine Vukovarsko-srijemske županije. Uz to izvješće o radu podnio je i župan Božo Galić, a istaknuo je kako je u mandatu prethodne vlade RH zaustavljeno nekoliko kapitalnih projekata za koje se nada kako će promjenom vlasti ponovno dobiti zeleno svjetlo. Iako je u Hrvatskoj po službenim evidencijama čak 300 tisuća nezaposlenih, mnogi poslodavci muku muče s pronalaskom radne snage, a neki od njih s oduševljenjem su dočekali vijest da je prihvaćena njihova inicijativa i povećana kvota za uvoz radne snage sa 14 na 18 profesionalnih vozača. Naime, ulazak u EU za veliki broj hrvatskih profesionalnih vozača značio je priliku za odlazak u inozemstvo, zbog čega se na domaćem tržištu stvorio manjak i problem za poslovanje domaćih tvrtki. Ovaj problem tematiziran je na okruglom stolu u Županijskoj komori HGK Osijek, a kao jedno od rješenja ponuđen je i model dualnog obrazovanja, gdje bi poslodavci sudjelovali u obrazovanju budućih vozača, a učenici vozači dobivali bi određenu naknadu za obavljeni posao. Današnje ročište suđenja županu Vladimiru Šišljagiću i Martinu Marolinu pretvorilo se u trakavicu o financijskoj situaciji obitelji Maksimović. Naime, svjedoci obrane o samom slučaju gotovo da ništa nisu rekli, niti su izravno povezani, ali su zato bili spremni na dugačko i naširoko pričati o novčanim problemima Zlatka Maksimovića, koji je prvi svjedočio u ovom procesu i teretio Šišljagića. Primjedbu sličnog sadržaja na svjedočenju Romane Mihaljević i Darka Bajte iznio je i zamjenik ravnatelja USKOK-a Darko Dodik. Podsjetimo, Šišljagiću i Marolinu na Osječkom se županijskom sudu sudi za kaznena djela zlouporabe položaja i ovlasti te pomaganja u tim djelima. Obilježavanje 25. godišnjice osnutka 3. gardijske brigade Zenga Kune održat će se u petak 29. travnja programima koji imaju za cilj naglasiti važnost ove postrojbe u obrani Hrvatske od srbočetničke agresije uz poseban naglasak na veliki obol u krvi koju su podnijeli njezini pripadnici. Podsjetimo, čak 369 pripadnika je poginulo, a za 14 se još uvijek traga. 25. obljetnica osnutka ove brigade održava se pod visokim pokroviteljstvom predsjednice RH, a program su podržali Osječko-baranjska županija i grad Osijek. Niz događanja počinje u petak u 10 sati misom u crkvi Svetog Mihaela za sve poginule pripadnike Kuna. Nastavlja se u 11 sati i 30 minuta polaganjem vijenaca pred spomen obilježjem poginulim pripadnicima 3. gardijske brigade u kampusu i svečanom sjednicom na Poljoprivrednom fakultetu, a zaključuje druženjem s građanima u šatoru koji će biti postavljen u blizini spomen obilježja. Atletski je moto odavnina brže, više, jača, ali pritom ne smijemo zaboraviti, niti u onu važno je sudjelovati, jer bavljenje atletikom je zapravo zdrav način života, pogotovo kada se njome bave najmlađi uzrasti. Četvrtu godinu za redom Osijek je jedan od 7 gradova domaćina Erste Plave lige. Radi se o atletskom natjecanju koje okuplja učenike od 3. do 6. razreda osnovnih škola, a Osijek je prošle godine srušio rekord s više od 1000 sudionika. Dvoje najboljih učenica i učenika u svakoj disciplini osigurat će nastup na finalu Erste Plave lige, koja će se održati u Zagrebu na dan održavanja Hanžekovićevog memorijala. Dodajmo i kako je organizatorica učeničke Erste Plave lige proslavljena hrvatska kladivašica Ivana Brkljačić, a jedan od ambasadora osječki skakač s motkom i olimpijac Ivan Horvat. Promjenjivo vrijeme zadržat će se diljem zemlje u četvrtak. Na kopnu je ujutro ponegdje moguća magla. U kopnenim će predjelima biti slabog, samo rijetko i umjerenog, jugoistočnog i istočnog vjetra. Jutarnje temperature zraka u kopnenim će predjelima biti između 1 i 6, a najviše dnevne temperature u kontinentalnoj Hrvatskoj bit će između 12 i 17 Celzijevih stupnjeva.